O 26. obljetnici Požeške biskupije 23. rujna održan je u Požegi biskupijski dan na kojem su se okupili svećenici, redovnici i redovnice, vjeroučitelji i odgojiteljice u vjeri te vjernici laici koji imaju određenu službu u svojoj župi. Program je započeo u dvorani Svete Terezije molitvom trećeg časa, a nazočnima se potom obratio požeški biskup Antun Škvorčević. Ovaj naš biskupijski dan događa se 10 dana prije početka opće biskupske sinode u Rimu, koja je, kako znadete, na temu sinodalnosti crkve. Mi smo već ušli u neka pitanja prošle godine, kad je bio pokrenut proces savjetovanja sinodskog u našoj biskupiji. Dakle, ušli smo u ta neka pitanja, osobito prošle godine na biskupijskom danu, po 25. obljetnici naše biskupije, kad smo ga posvetili ne toj temi, nego onome što sinodalnost jeste. Biskup Antun je podsjetio svećenike i druge vjernike na započeti sinodalni hod u Požeškoj biskupiji te dao smjernice za daljnji tijek programa. Potom je na temu sinodalnost biskupijskih i župnih savjetodavnih tijela progovorio Nikola Vranješ, svećenik Riječke nadbiskupije i profesor pastoralne teologije. U svojem izlaganju profesor Vranješ je među ostalim istaknuo kako je sinodalnost usko povezana s našim odnosima, odnosno onim što u Katoličkoj crkvi nazivamo komunio, zajedništvo, te je u tom smislu sinodalnost zajednički hod za Isusom Kristom. Uslijedio je potom dijaloški forum kojim je moderirao povjerenik za medije Marijan Pavelić, a u kojem su sudjelovali predavač Vranješ, upravitelj biskupijskog pastoralnog centra Robert Kupčak, povjerenik za hodočašća Ivica Žuljević i pastoralna vijećnica iz župe Kaptol Ljiljana Marić. Djelatnici 5 biskupijskih katoličkih škola svoj su program istovremeno imali u prostorima odgojno-obrazovnog centra Požeške biskupije. Svi sudionici biskupijskog dana okupili su se potom u Požeškoj katedrali na središnji događaj, euharistijsko slavlje koje je predvodio biskup Antun Škvorčević. U prigodnoj homiliji biskup Antun je protumačio navještenu Božju riječ i aktualizirao ju osobito s obzirom na sinodalnost crkve, potaknuvši vjernike da ju žive u svojoj svakodnevici. Nema istinskoga sinodskog hoda s drugima, s onima kojima treba otići na rub naših društava, ako najprije nismo unutar crkve mi baš oživjeli u tom sinodskom odnosu križa Isusa Krista i njegove pobjede na zlom i smrću. Ovo su riječi apostolove s početka kršćanske crkvene zajednice, ali one su toliko aktualne i važne i za danas, da bih volio zajedno s vama, braćo svećenici, vjeroučitelji i svi vi drugi ovdje, usvojiti na ovoj našoj postaji godišnjoj, na biskupijskoj danu u Požegi, prigoda 26. obljetnice naše biskupije, i od te Isusove logike koju zastupa Pavao nastojati živjeti, u njegovu svjetlu pobjede nad smrću gledati i sebe i svoje nevolje i druge nevolje svijeta i biti zaista navjestitelj i svjedok radosne Isusove vijesti. Radosne u križu Isusovu. Nakon popričesne molitve vjernici su uputili Bogu molitvu za Požešku biskupiju, a potom je biskup Škvorčević, čestitajući 26. obljetnicu biskupije, zahvalio svima na požrtvovnom radu i služenju kojim se ugrađuju u ovu mjesnu crkvu.